Evo, možemo preći na sljedeću točku, aktualni sat, treća točka, evo, prvim sad je 16 sati i 23 minute. Ali evo, prije nego što počnemo, htio bih samo evo iznijeti jedan prijedlog za ubuduće. Evo, ja sam sad prijave zaprimao do malo prije, ali znači, moj prijedlog je da se, znači, od zaprimanja zahtjeva, to jest od kad dobijete materijale za sjednicu, možete se prijavljivati putem maila. Znači, prihvaćam sat vremena do početka sjednice. A smatram da je najbolje da, znači, ide po redoslijedu zaprimanja, s tim da ide uvijek iz jedan iz pozicije pa jedan iz opozicije. Evo, možemo krenuti sa aktualnim satom. Aha, ja sam mislio da, pošto ste se javili prvi, pa zato. Evo, izvolite, gospođo Svjetlana. Da, jasno. Članak 102 Poslovnika kaže ovako, zadnji stavak. Pitanja naizmjence postavljaju vijećnici iz redova vladajuće većine te oporbeni vijećnici i to redoslijedom koji su se prijavili za postavljanje pitanja prije, odnosno tijekom sjednice. Tako da ovaj vaš prijedlog nije u skladu sa Poslovnikom. Možemo, kad ga budemo mijenjali, razmatrati taj vaš prijedlog, ali ja sam isto mislila da je pol sata prije početka sjednice, da sam poslala prošli tjedan prijavu, ali u Poslovniku piše i tijekom sjednice, tako da... Ne slažem se s time, mislio sam i prihvaćam to ovoga, ali ja sam htio reći samo da je i ovaj način mailom, znači, od kad zaprimite poziv. Tako. Evo, gospođo Lazić, vi odmah prvi ste se i prijavili, pa možete postaviti pitanje. Ispričavam se, vi imate na... Evo, je li za aktualni sat? Gospođa Lazić se je javila prva za aktualni sat, pa izvolite. Evo, hvala lijepo, poštovana gradonačelnice, poštovani zamjenice, poštovani predsjedniče sa zamjenikom, kolege vijećnici, ravnatelji, direktori, pročelnici, predstavnici manjina, mediji, sve vas srdačno pozdravljam, imala bi dva pitanja. Za gradonačelnicu, prvo pitanje je, danas je prvi dan škole, ali i unatoč tom prvom danu škole slušali smo priču o koridorima, sigurnim koridorima za prolazak prvenstveno naših učenika, međutim i svih ostalih građana grada Petrinje. Svjedoci smo da koridori nisu uspostavljeni, pa me zanima zašto nisu, kad će biti i... Recimo, u tom smislu još jedno pitanje koje se provlači kroz među građanima, da nam pojasnite da li je istina to da državni stožer odlazi iz grada Petrinje. Nadam se da nije, da je nekakva dezinformacija, ali čisto da pojasnite građanima, nekakva priča je 1.9. da se oni povlače i sve ostalo, pa date pojašnjenje. Drugo pitanje je također gradonačelnici. Nekad davno, u stvari ne davno, ali prije do par godina smo imali praksu da gradonačelnik prije sjednice gradskog vijeća obavještava gradske vijećnike o promjenama u upravnim odborima, nadzornim odborima, upravnim vijećima, nadzornim odborima i imenovanjima direktora ravnatelja. Ja sam očekivala da će možda i ovaj mandat krenuti tako, međutim, pošto nije, ja bih vas molila da nas obavijestite, znači, da li je došlo negdje do smjena, da li su negdje imenovani, imamo nadzorne odbore koji su prestali mandati. I još bi uz to dodala da li postoji, da li vi kao gradonačelnica imate savjetnike, ako ih imate, da li je to na volonterskoj bazi, naravno koga i da li je to na volonterskoj bazi ili uz određenu naknadu. Evo, hvala lijepo. Mislim, postavili ste više od dva pitanja ovoga, pa
sad ne znam koja dva, ali evo neka gradonačelnica, da. Izvolite gradonačelnice. Evo, hvala lijepa na pitanjima. To su zaista pitanja koja interesira većinu građana, tako da nije problem što je više. Dakle, što se tiče koridora, smatram da smo zaista jasno iskomunicirali, ajmo to tako reći, nedostatak. Pa usuđujem se reći i grešku što nisu na vrijeme osigurani. Evo, dogovarali smo cijelo vrijeme zaista od početka, od mog stupanja na dužnost gradonačelnice, gdje me dočekalo iznimno, iznimno puno problema i bez potresa, kamoli onda još ovaj pritisak obnove i svega ostalog što ide uz to. Počeli smo odmah sa ubrzanim uklanjanjem objekata, dakle molili smo čak i produžetak mobilizacije od strane stožera što smo dobili kako bismo uklonili što više objekata u neposrednoj gradskoj jezgri i šire, a sve kako bismo onda nakon toga osigurali sigurnosne koridore. Budući da smo računali da ćemo uspjeti ukloniti neke od tih objekata koji su na putevima do škole, evo, planirali smo dakle da ne moramo ići sa stavljanjem skela negdje gdje smo pretpostavili da ćemo dobiti suglasnost suvlasnika za uklanjanje objekta, međutim evo to se nije dogodilo, ispričali smo se javnosti, međutim djeca ne moraju ići kroz te opasne objekte, kroz te opasne koridore, nego su, evo, zahvaljujući ravnatelju Robertu Grozi koji je u dogovoru sa Čazmatransom dogovorili su autobuse koji će dakle voziti djecu do škole. Intenzivno se radi na tome i definitivno će, ja se nadam, kroz tjedan do najviše 10 dana biti postavljene skele kao zaštita ne samo učenicima koji su nam prioritet da ih zaštitimo, djecu, nego ćemo zapravo na taj način zaista cijeli taj centar grada osigurati i za ostale građane grada Petrinje. Dakle, evo, znam da ima raznih komentara. Nismo dobili nikakav, ajmo reći tako, pametniji prijedlog, okolnosti su takve kakve jesu, uobičajena je praksa, to je prijedlog stručnjaka, dakle budući da evo i propisi su kakvi jesmo, ne možemo ih mi ovdje na lokalnoj razini mijenjati, nadam se da idu u proceduru za izmjene onih koji nam ne odgovaraju zbog katastrofe, zbog okolnosti, zbog hitnosti, da će se takvi zakoni izmijeniti, ali ono što je trenutno, koji su važeći, dakle poštujemo ih, poštujemo odluke vlasnika, suvlasnika za određenim i bojaznima možda što se tiče uklanjanja objekata, ali pristupamo na način kako nam okolnosti dopuštaju. Koridori i stožer, je li još nešto u ovom prvom bilo? Upravna vijeća. Dobro, bilo je još u vezi nacionalnog stožera. Dakle, ja nemam nikakve informacije da će otići iz grada. Prema mojim informacijama zapravo je baš kontra. Iako je, dakle, evo, katastrofa se dogodila prije 8, skoro 9 mjeseci. Prije 9 mjeseci. Stožer je još uvijek ovdje. Zaista se možemo osloniti na pomoć stožera, na pomoć Središnjeg državnog ureda, Ureda za graditeljstvo i svi ostali će nam biti na raspolaganju dok god za to bude potrebe. Dakle, još je uvijek proglašena katastrofa, još smo uvijek u katastrofi i članovi stožera koji zaista mogu ovdje odgovorno tvrditi da danonoćno rade na rješavanju određenih problema su i dalje na usluzi. Što se tiče upravnih vijeća, nadzornih odbora, smjena direktora, ravnatelja, dakle, budući da kad sam preuzela dužnost gradonačelnice, ono prvo što je, ajmo reći, bol u oči, što je zaista veliki teret buduće vlasti koja god da je došla, je proračun grada Petrinje koji je zaista devastiran, što zbog okolnosti potresa, katastrofe, na čije sanacije smo morali trošiti velika sredstva, dakle i moj prethodnik, ali i neodgovornog trošenja sredstava u drugom kontekstu. Zbog toga sam smatrala, ajmo to tako reći, najodgovorniju pročelnicu za financije i privremenu pročelnicu za financije i donijela sam odluku o njezinoj smjeni i postavila drugu osobu iz sustava kao privremenu pročelnicu.
Osim toga, za sada smo evo pristupili promjeni direktora trgovačkog društva Komunalac i postavili novu direktoricu, dakle više nije gospodin Lovreković, sada je trenutno je direktorica gospođa Ivana Lamza, a ništa ostalo, dakle niti upravna vijeća, niti nadzorne odbore još nismo mijenjali i nemam uopće problem s tim da o tome obavještavamo i gradsko vijeće i općenito javnost, sve transparentno. Evo, zahvaljujem savjetnici. Pa evo, imam, ne bih to rekla savjetnika, ali pomoćnik, recimo to tako, za sva pitanja koja se odnose na branitelje, na organiziranje manifestacija koje se tiču branitelja, braniteljskih udruga. Zamolila sam gospodina Bužanića da mi u tom smislu pomogne i odredili smo mu naknadu mjesečnu od, čini mi se, 700 kuna. Evo, kao naknadu u smislu dnevnice da za gorivo kad odlazi na manifestacije i ostalo. Evo, to je sve u okviru tih 700 kuna. Hvala. Evo, zahvaljujem gradonačelnici na odgovoru, a pozivam gospođu Svjetlanu Lazić da se izjasni jeste li zadovoljni odgovorom. Recimo da jesam. Ako će biti 7 do 10 dana koridori, drago mi je da ste ovdje javno potvrdili da su ovo dezinformacije, da stožer ne odlazi iz grada i evo ovaj druga priča, dali ste informaciju. Hvala lijepo. Evo, zahvaljujem vijećnici Lazić, ali evo ovom prilikom pozivam i gospodina pročelnika Zdravka Kuljanca da nam nešto dodatno još pojasni zato što su došle do nekakvih izmjena. Izvolite. Evo, poštovani vijećnici, samo da dopunim, zadnjim izmjenama zakona ne postoji više obveza izvršne vlasti da izvješćuje gradsko vijeće o izvršenim smjenama, mada je to gradonačelnica prihvatila, međutim zakon je to išao u smislu da se nakon što se takve odluke donesu, to već u narednom broju službenog glasila jedinice lokalne samouprave takve odluke objave. Zahvaljujem. Sljedeći ko se javio za raspravu je gospođa Ankica Krnjajić-Magdić, pa izvolite. Poštovani predsjedniče, zamjeniče, poštovana gradonačelnice sa zamjenikom, poštovani vijećnici, direktori, pročelnici, imam pitanje za gradonačelnicu. Sve više građana negoduje zbog stanja prometnica. Što se poduzima po tom pitanju i sami kako svakodnevno prolazimo gradom, svjesni smo da je uistinu to stanje katastrofalno. Možete li mi odgovoriti što se poduzima? Izvolite, gradonačelnice. Hvala. Da, evo, dočekao nas je kaos na cestama i prije izbora. Znamo svi u kakvom stanju su bile sve gradske prometnice. I ne samo gradske, općenito je petlinski promet neadekvatan, dakle moramo zaista planirati sada kada gradimo grad iz početka dugoročne alternativne pravce kroz, odnosno okolo grada. Što se tiče cesta samih gradskih, dakle imali smo problem, imamo još uvijek problem prometovanja kroz neadekvatne ulice, male ulice koje spadaju dakle, u gradske prometnice. Međutim, dakle, ono je jedan period kada je državna cesta išla kroz oko tržnice i kroz Hanžekovu. Evo imamo obećanje od strane stožera da će to ići uskoro u sanaciju, a isto tako i ulica takozvana Bogdat, odnosno Andrije Kačića Miošića. Nadam se da će uskoro ukloniti sve objekte koji su u nadzoru još na redu slijedu uklanjanja i potom će se neposredno nakon toga pristupiti preusmjeravanju prometa iz Kačićeve u Nazorovu ulicu. S tim da također imamo obećanje i smatram da to i jest dužnost, budući da je tom dionicom išla državna cesta, da će sanirati isto tako i Kačićevu ulicu. Dakle, stožer, odnosno, evo, da će oni naći neki način financiranja. Što se tiče, dakle, imali smo problem naravno i s aglomeracijom. Dio cesta će morat pričekat sad ovu sljedeću fazu,
nastavka, odnosno početka te naše takozvane aglomeracije i pristupit će se odmah saniranju onih cesta koje već zaista dugo stoje neasfaltirane, a ono što ćemo sada u neposrednoj budućnosti sanirati su županijska cesta u Nemecovoj, dakle onaj dio od završetka aglomeracije i skroz do mosta, to je stvarno ono kritična točka budući da se velik dio prometa odvija tim pravcem, kao i 6. kolovoza koji ćemo za početak sanirati nasipavanjem, a onda ćemo evo vidjeti čim započne aglomeracija da taj dio odmah se asfaltira, da se pristupi završetku radova i da se asfaltira. Evo, to je to. U dogovoru smo sa dakle, i županijskim cestama i hrvatskim cestama da se sanira zaista sve ovo što je boljka. Da ima i Dujnićeva ulica je također problematična i to smo zapravo već dogovorili da će ići u sanaciju. Međutim, evo, vjerujem da ste već čuli da ćemo ići u nadogradnju dječjeg vrtića. Evo, to je jedna od odluka koje sam donijela kad sam uvidjela da nam je velik broj neupisane djece ostao kako bi spriječili svaku potencijalni odlazak svake obitelji, svakog pojedinca iz Petrinje. Odlučili smo nadograditi centralni vrtić još jednim objektom i za to je potrebno dakle priključivanje određenih, dakle za vodu određene radnje u toj ulici, tako da ne bi imalo smisla sada asfaltirati pa onda opet za mjesec, dva otkapati kako već to se kod nas radilo. Tako da evo molim za strpljenje i sama vozim svoje dijete tamo u vrtić, tako da zaista znam da se radi o velikom problemu. Evo, to je bilo to. Zahvaljujem gradonačelnici na odgovoru. Gospođo Ankica Krinjavić-Marić, da li ste zadovoljni sa odgovorom? Molim vas da izrazite. Zahvaljujem na odgovoru. Hvala. Za sljedeće pitanje se prijavila gospođa Ljiljana Sigur, pa vas izvolite. Poštovani vijećnici, zamjenici i predsjedniče gradskog vijeća, gradonačelnice, isto tako dobar dan svima. Ja se ispričavam što kasnim jer sam bila popodne na nastavi. Moje pitanje glasi, kako ste zamislili dalje rad i funkcioniranje razvojne agencije Petra? Hoće li on raditi u istom ovakvom obliku kao do sada ili će raditi možda drugačije na ruku nama udrugama koje postoje? Evo, molim gradonačelnicu da odgovori na pitanje. Ili će neko odgovoriti? Evo, izvolite, gospođo Ivančić. Dobar dan svima. Evo, zahvaljujem se na pitanju. Mi smo nakon potresa, znači razvojna agencija, donešena je odluka zamjenice ravnateljice, znači ona je još uvijek na snazi, da se sve prijave rade besplatno za korisnike sa područja grada Petrinje. Znači, oni koji su van Petrinje, njima se naplaćuje, a svi koji su bilo poljoprivrednici, poduzetnici, njima se radi besplatno. Nadam se da je to, vjerujem da je to pitanje koje, jer ste vi naš korisnik, pa zato. Jer je previše novaca odlazilo na takve stvari, gdje na prijeti nisu baš prolazili. Tu se ne bi složila, ali dobro, evo, ne znam kako je u protekle godine, ali jednostavno je tako. Evo, izvolite, gospođo Ljiljana, sigurno izvolite. Da. Jeste zadovoljni odgovorom? Djelomično sam zadovoljna. Reći ću zašto nisam s time zadovoljna, jer znam točno da sam od 6 projekata u pretprošloj godini platila 1750 kuna, ne ja, nego moj KUD, a prošli su nam samo 2 projekta. Zato znam što govorim, a KUD za to novaca nema. I naravno, ako moramo platiti po projektu 250 kuna za projekt koji ide ovdje na županiju i na grad, a za ministarstvo 500 kuna, onda je to za naše udruge jako, jako puno. Evo, tako da odgovor je u redu, s obzirom na to što sam htjela pitati, pretpostavili ste.
Evo, molim, pojasniti da nije bilo znači djelomično. Evo molim gradonačelnicu još da nam pojasni. Evo, ja bih samo htjela reći, to je jedan cjenik koji je izuzetno simboličan, obzirom da smo mi javna ustanova i nismo kao konzultantske firme ne možemo imati znači cijene koje su na tržištu, znači ovo su prilagođene cijene koje su važne znači do prije potresa. I vezano za vašu prijavu, vi ste potpisali ugovor s nama, znači vi ste mogli odlučiti udruge koje nemaju kapaciteta uopće za plaće, tako onda same se prijavljuju, znači bore se, to je jednostavno tako, ima udruga koje su se digle na puno veću razinu, ima udruga koje mi dalje pomažemo, tako da jednostavno je tako, pritisak je bio i od javnosti i od gradskog vijeća da se naše usluge naplaćuju. Dobro, zahvaljujem se i ako kažem, morala sam pojasniti o čemu se radi. Gospođo, sigurno. Molit ću u pisanom obliku samo potvrdu. Molim gradonačelnicu da još pojasni pitanju. Evo, ja moram priznati da je meni ovo sad prvi glas da su udruge plaćale izradu projektne dokumentacije. Moje mišljenje je da zaista Petra, i to smo i govorili zapravo cijelo vrijeme u prošlom mandatu, da Petra bi trebala biti na raspolaganju udrugama kao pomoć za izradu projektne dokumentacije, tako da evo, o tome ćemo razgovarati. Ako ima prostora, mislim da bi trebalo biti da udruge zaista imaju besplatnu pomoć u tom smislu, a ako bude trebalo, mislim, nemojte me sad krivo shvatiti, ali ako bude trebalo, bit će zaista puno posla, puno projekata, zaposlit ćemo onda ako bude trebalo i nekoga u Petri, ali moje mišljenje, moj stav je da podrška mora biti i to smo zagovarali zapravo cijeli prošli mandat. Nisam znala da se plaća, da udruge plaćaju. Evo, prvi glas. Evo, zahvaljujem gradonačelnici na odgovoru. I prelazimo na sljedeće pitanje, se prijavio gospodin Matej Marinović. Izvolite, gospodin Marinović. Hvala lijepo predsjedniče. Pozdravljam gradonačelnicu, zamjenika gradonačelnice, zamjenike predsjednika gradskog vijeća, sve nazočne vijećnike i goste također. Prvo pitanje bi se odnosilo na radove vodovodu Brest-Mala Gorica. Znači, da li se tu radi o rekonstrukciji postojećeg, znači na dijelovima, ili izgradnja potpuno novog vodovoda i kada će dotični biti gotov? Pitanje upućeno gradonačelnici ili nekome koje je nadležniji. I drugo pitanje bi se odnosilo na radove na sportskoj dvorani kod osnovne škole Mate Lovraka, znači zašto su produljeni rokovi i kada se očekuje kraj radova. Opravdanje koje je trenutno dano za produljenje rokova nije evo dostatno, jer je opravdanje potres i korona, a u vrijeme potresa i korone su napravljeni u stvari najveći pomaci, najveći radovi na dvorani, pa evo, samo toliko da znamo. Evo, zahvaljujem vijećniku na pitanje. Evo, i molim direktora da nam da odgovor. Poštovanje, poštovani predsjedniče vijeća, gradski vijećnici, ostali prisutni. Odgovor na prvo pitanje. U projektu Brest-Mala Gorica se radi o izgradnji potpuno nove vodoopskrbe koja je ukupne vrijednosti 10 milijuna kuna i od početka ove godine, od kad smo krenuli u tu izgradnju, negdje od 3. mjeseca, tu se radi na naš zahtjev, naravno, i odobrenje o 100% financiranim sredstvima iz Hrvatskih voda. Ukratko takve informacije, mislim da je napravljeno već dobar dio Bresta. Nešto ima problema, smo planirali puno prije Urodsku spojiti već ove kuće koje su imale problema sa bunarima i tako, ali mislim da će to vrlo brzo i u toku 9. mjeseca će krenuti to i spajanje kuća na vodoopskrbu i tako sukcesivno redom. Evo, je to odgovor. Hvala. Evo, zahvaljujem direktoru na odgovoru. Da li ste zadovoljni odgovorom na pitanje? Imao sam dva pitanja, ali zadovoljan sam odgovorom na prvo pitanje i molim sam odgovor na drugo o osnovnoj školi Mate Lovraka.
Kome postavljate pitanje za drugo? Evo može. Izvolite, pročelniče Begiću. Evo, dobar dan i lijep pozdrav svima. Obzirom da je voditeljica projekta odsutna, evo ja ću pokušati odgovoriti. Znači, sam projekat je, razdoblje trajanja projekta je produženo do 8. siječnja naredne godine, a ugovor sa izvođačem radova je produžen do 15.12. Znači, razlog za produženje je poremećaj u opskrbnom lancu na tržištu rada, povećanje cijene materijala i takvo odobrenje. Takav zahtjev je prihvaćen od strane posredničkog tijela, znači Središnje agencije za financiranje i ugovaranje, i sukladno tome je produžen. Naravno, nijedno produljenje roka nije dobro, ali ta situacija je takva jednostavno da u ovom slučaju radi se o obimnim radovima, o najvećem gradilištu pojedinačnom u Petrinji, mislim obzirom na cijene i povećanje materijala, odnosno povećanje cijene materijala, da smo dosta dobro i prošli što se toga tiče. Evo, zahvaljujem gospodinu Begiću na odgovoru. Gospodine Marinović, jeste li zadovoljni? Zahvaljujem se na odgovoru, zadovoljan sam s njim. Za sljedeće pitanje se prijavio gospodin Jasin Kukrovinović, pa izvolite. Gospodine predsjedniče gradskog vijeća, gospođo gradonačelnice, kolege i kolegice vijećnici, drugi gosti. Skoro sam počeo sa jednim ljudskim građanskim pitanjem. Gradonačelnici, da li je druženje ljudi koji rade u lokalnoj upravi sa mnom njima pogubno po radno mjesto, ali s obzirom da ima i bitnih pitanja, ja ću se snaći, a malo prije je izišao jedna informacija, puno bitnija, to su vrtići. Dakle, pitanje je bilo o cestama, završio odgovor na vrtićima. Informacija koja je građanima dostupna, direktor i indirektor, meni kao vijećniku, je da je preko 50 ili 70 djece nije u mogućnosti smjestiti u vrtiće s početkom godine prema normativima i pravilima gdje se mogu smjestiti. Dakle, da postoji neka intencija da se do gradnje objekata, s obzirom da ima više djece nego što normativ dopušta, na neki drugi način to organizira. U pedagoškom tom propustu nije mi cilj postaviti pitanje, već mi postaviti pitanje, s obzirom da se zna godinama koliko djece ima, koliko će biti, koji su standardi, s kojim datum je u stvari ste vi kao gradonačelnica pokrenuli pitanja dogradnje toga vrtića za legalni, normalni smještaj djece, naših građana, jer to su jednako bitna pitanja, pa i bitnija pitanja od obnove zgrada, klima uređaja ili nečeg sličnog. Dakle, to je prvo pitanje vama. A drugo pitanje... Dopustite mi u moje minuti da se posložim malo tehnologijom. Tako je. Gledajte, ništa nije nemoguće. Znači, pretpostavljam da ne bi sa Kalinskih otoka dolazili financijeri prebacivali svoje kulturanje. Pa to je onako, recimo, simbolički rečeno, ali nimalo nemoguće. Dakle, ono što je gradonačelnik Dumbović radio u proteklim mandatima je povećanje troškova i života građana i poduzetnika. Povećavao je i cijenu vode i cijenu komunalne naknade, doprinosa. Dakle, imamo cijene među višima u Republici Hrvatskoj. Gospodine Kominović, moram vas prekinuti, mislim, puštate tonski zapis, treba li postaviti pitanje. Imaće, sigurno. Svima nam je dobro, svima nam je... Gospodine Kominović, opominjem vas da... Pitanje je vrlo jednostavno, dakle, ono što smo htjeli da čuju svi vijećnici, da ne bi ja interpretirao izjave, dakle, one su dosljedne na internetu dostupne. Izjava je da je prva stvar koju ću napraviti kao gradonačelnica smanjiti komunalne naknade, zbog komunalne naknade poduzetnicima i cijenu vode. Dakle, moje pitanje je kada mislite to staviti na dnevni red i ostvariti to predizborno obećanje. Hvala lijepo. Evo, zahvaljujem na pitanje gospodina Krovinović. Gospođo gradonačelnice, izvolite. Evo, ja ću odgovoriti na dio pitanja, pa ću zamoliti ravnateljicu onda da odgovori drugi dio.
Evo, gospodine Krovinović, meni je zaista žao što se vi ne možete pomiriti sa činjenicom da niste dobili izbore, a evo, sumnjam da bi se i snašli u okolnostima u koje smo uletili kao vlast. Dakle, dočekalo nas je osim financijskih problema i more drugih problema, kažem, osim i da nije bilo potresa, bilo bi jako puno problema, a s potresom su i mnogi razni drugi pritisci. Dakle, čim sam preuzela funkciju gradonačelnice, odmah smo išli u potrazi za problemima koji su nam prioritetni za rješavanje. Između ostalih, odnosno među prvima sam razgovarala sa ravnateljicom vrtića i odlučili smo pokrenuti pitanje nadogradnje centralnog vrtića kao zapravo jedino moguće rješenje u ovim okolnostima. Dakle, znamo svi da su problemi vrtića, odnosno upisa djece, problem ne samo u Petrinji, nego i širom Hrvatske, a budući da su, evo, baš u ovom za nas nezgodnom trenutku izmijenjeni propisi, ostalo je puno više djece neupisano nego što je to bilo prethodnih godina. Što se tiče poreznog rasterećenja, da, evo, pustili ste snimku gdje se spominje porezna oaza. Ja osobno taj izraz porezne oaze nisam nikad upotrijebila, već je nametnut kao bombastični naslov u jednom dnevnom tisku, ali i dalje stojim iza prijedloga, razgovaram, komuniciram s vladom, sa članovima Vlade Republike Hrvatske, sa stožerom, da je ovdje zaista nužno porezno rasterećenje u kojem god obliku. Dakle, smatram da će nam za investicije i nastavak života pomoći pa makar i samo porez rasterećenje u smislu poreza na dobit. Ako ćemo ići u rasterećenje poreza na dohodak, smatram da onda u tom slučaju režemo granu na kojoj sjedimo, zato što je taj isti prihod gradskog, to jest proračuna jedinica lokalne samouprave, ali smatram da ima prostora za nekakav vid poreznog rasterećenja i inzistirat ću i dalje na tome, možda ne samo za Petrinju, nego cijelo područje koje je zadesio potres. Što se tiče ostalih gradskih nameta, dakle, evo, mislim, malo bi bilo neozbiljno snižavati te gradske namete krajem godine, pogotovo kada nemamo uvid uopće u priljev u gradski proračun, kada nije zapravo stabilan i to se definitivno ne radi na kraju godine, nego na početku nove financijske godine. Evo, molim ravnateljicu da odgovori na drugi dio pitanja, ne znam točno datum kada smo dogovorili, ali definitivno smo pristupili odmah dogovoru za iznalaženje rješenja. Evo, izvolite, gospođo ravnateljice. Dobar dan, ja pozdravam predsjednika gradskog vijeća sa zamjenicima, pozdravam gradonačelnika sa zamjenicima, pozdravam uvažene vijećnike, ravnatelje, direktore i nacionalne manjine i sve ostale prisutne. Što se tiče upisa u dječje vrtiće, mogu reći sa sigurnošću, znači ove godine mi smo išli na e-upise koje je provodila preko Ministarstva odgoja i obrazovanja. Prilikom upisa desio se za nas možda malo i nemili događaj, a to da je u našem susjednom gradu pokrenuta pedagoška inspekcija na inicijativu koju je pokrenula udruga odgojitelja Sidro, koji su uglavnom te prosvjetne inspekcije krenule diljem Hrvatske gledati da li se svi dječji vrtići pridržavaju pedagoških standarda. Onog momenta kad smo mi dobili nakon završetka e-upisa podatke koliko djece su predali zahtjev, koliko djece mi s obzirom na uvjete, odnosno prostorno kapacitete, možemo upisati. Odmah smo se obratili gradskoj upravi, našoj gradonačelnici, i došlo je do pregovora u kojima, naravno, vi ne možete očekivati da dogradnja vrtića krene isti moment, nego postoje predradnje za to. Tražili smo investitore, tražili smo izvođače, tražili smo projektanta. To smo uspjeli, ja mislim da u vrlo skoroj budućnosti mi ćemo to izraditi. A što se tiče sada ove privremene mjere, mi ćemo otvoriti dvije po potrebi u nekakvom našem privremenom prostoru da zadovoljimo potrebe naših roditelja koji trenutno oba dvoje rade, a nisu mogli biti
njihova djeca primljena u naš vrtić, zato što kad gledamo da trogodišnjaka ima određeni po pedagoškom standardu, njih može biti 16, a nama su se ove godine njih 40 prijavili, prema tome mi ne možemo, a već imamo djecu koji su u toj dobnoj skupini upisani, naravno da ne možemo dodatno upisivati djecu, ali mi ćemo tim roditeljima nakon 29. kad se otvori objekt SLAP, kad znači budemo profunkcionirali u svim 5 objekata, onda ćemo moći zadovoljiti ovaj drugi dio upisa, a nadam se onda tamo negdje sredinom studenog, početkom recimo 12. mjeseca da ćemo imati otvorenje i ovog dodatnog dijela objekata u sklopu objekta Izvor, gdje ćemo imati 5 odgojnih skupina i time zadovoljiti sve smještene kapacitete. Evo, ako trebate još kako pitanje, stojim na raspolaganju. Hvala. Evo, zahvaljujem ravnateljici Vidović na odgovor. Gospodine Krovinović, da li ste zadovoljni odgovorom? Zahvaljujem na informacijama koje ste dali. Samo da dopunite, da smo mi imamo kao Petrinja jedini koji smo pokrenuli uopće razmišljanje na način da bi išli u... da bi se išlo na otvaranje smještajnih kapaciteta, s obzirom da moram vam reći da je grad Sisak i grad Kutina i ostali gradovi u Sisačko-moslavačkoj županiji imaju stvarno velik broj neupisane djece. Mi smo jedan od prvih i rijetkih koji ćemo u vrlo kratkom roku riješiti taj problem. Hvala ravnateljice vrtića na dobrom opisu stanja i situacije koji je, koji se veže. Kako god, moj odgovor je bio u drugom pravcu usmjeren, tražio sam kada se s tim što i kako krenulo i usmjeren bio gradonačelnici, pa bi zamolio, dakle nisam zadovoljan sa odgovorom gradonačelnice, da ono što sam pitao se i odgovori, da ljudi znaju što, kada i kako je krenulo, dakle uvažavajući sve napore ravnateljice, a pogledajte na ono prvo pitanje, odnosno drugo pitanje, po pitanju komunalne naknade i smanjenja cijena vode, dakle nisam zadovoljan sa odgovorom, jer nisam shvatio nikakve elemente točne, budemo, nećemo, da ne ulazimo u elaboraciju. Ja vas zamoljavam, gospođo gradonačelnice, ja imam pisani odgovor po tom pitanju. Hvala lijepo. Evo, zahvaljujem gospodin Krovinović. Evo, gospođo gradonačelnice, još želim nešto pojasniti, pa izvolite. Da, evo, mi, kao što svi znate, bilo je otvoreno savjetovanje za podnošenje prijedloga za izmjene, dopune, komentiranje programa revitalizacije ovog našeg područja. Dakle, osim što sam skupila jednu prilično kvalitetnu ekipu koja je dala svoje prijedloge, također smo isto tako uputili poziv svim gradskim vijećnicima da daju svoje komentare, svoje prijedloge, da surađujemo, da predlažete kvalitetna rješenja. Evo, bojim se da nitko, najviše oni koji kritiziraju, najviše, naravno, nisu se odazvali na e-savjetovanje. Evo, gospodine Krović, vi ste najavljivali pompozno da ćete na dnevni red predložiti određene točke dnevnog reda sa u dogovoru sa sugrađanima, ali nisam primijetila da je bila neka dopuna dnevnog reda, a mi smo, evo, kao grad Petrinja i Petra predložili svoje prijedloge za revitalizaciju, a između ostalog je u njemu bilo i porezno rasterećenje. Hvala. Evo, zahvaljujem gradonačelnici. Vi, gospodine Krovinoviću... Ja neću uzeti riječ, jer ne razumijem... Nemate pravo više komentirati. Ne znam, nisam siguran da je gradonačelnica imala pravo na ovu točku vezanu od... Gradonačelnica se smije uvijek ubaciti u odgovore ili u tom statutu. Evo, i prije nego što pređemo na sljedeće, htio bih vam, obzirom da među nama ima dosta novih vijećnika, htio bih vam pročitati članak 104 iz poslovnika o radu grada vijeća, gradskog vijeća, znači vijećnička pitanja kao i odgovori na ta pitanja moraju biti jasni, precizni i kratki. Tako da vas molim da ne koristite govornicu za bilo šta drugo, nego da se držite toga. Sljedeće pitanje se prijavio gospodin Robert Groza, pa izvolite. Dobar dan, evo, ja vas isto sve lijepo pozdravljam, gospodina predsjednika sa zamjenicima, gospođu gradonačelnicu sa zamjenicima, sve gradske vijećnike i sve ostale prisutne. Da ne zaboravim, kad ste nam već pročitali kakva trebaju biti pitanja, onda nam pročitajte tko ima pravo još na repliku nakon što vijećnik kaže je li zadovoljan ili nije sa odgovorom. To mi je tu blizu.
Da, evo, znači ako je vijećnik nezadovoljan odgovorom, može obrazložiti razloge svojeg nezadovoljstva u vremenskom trajanju do jedne minute i zatražiti dostavu pisanog odgovora. Da, i nema, evo, više, nema više replika, razumijete? Mi se ovdje, i vi ste novi, i ja sam novi, pa se mi ovdje još svi učimo. Dobro, ja sam htio postaviti zapravo samo jedno pitanje, ali mi ovaj malo prijašnji odgovor potaknuo da postavim dva. Naime, iz ovog vašeg odgovora, vašeg i gospođe ravnateljice, ja nisam shvatio kad će sva petrinjska djeca imati mjesto u vrtiću. Znači, naš grad se trenutno nalazi u izvanrednoj situaciji. Znači, muči nas problem odlaska cijelih obitelji iz grada. I ako takva prioritetna pitanja ne riješimo u kratkom roku, ne budemo vrlo jasni, onda smo u problemu. Znači, možda je do mene, ali u vrlo skoroj budućnosti ćemo nadograditi vrtiće. Moje pitanje prvo, evo ne znam kome, kad će sva petrinjska djeca moći ići u vrtiće? Hvala, to je prvo. Drugo pitanje, jel to bilo, to je okej. Okay. Drugo pitanje, tko o čemu, ja o prometnim koridorima. Znači, još predizborne kampanje pa do sada. Jasno mi je da je gradonačelnica sa svojim timom zatekla vrlo loše stanje u gradskoj upravi. Jasno mi je da je puno problema. Jasno mi je da ima kostura iz ormara, ili kako smo to već rekli. Meni je to sve jasno. Nije mi jasno da netko ovdje smatra da su skele koje će se postaviti po gradu u dužini od 900 metara, da je to rješenje. Znači, kad donosimo neku odluku, onda projiciramo što će ta odluka napraviti. Što će se dogoditi kad se postavi 900 ili 700 metara skela po gradu? Ništa. Mi ćemo i dalje morati sve učenike voziti od točke A do točke B. Zašto? Zato što ja ne znam koji će to roditelj pustiti svoje dijete da kroz te skele ide kroz grad. Ja je prvi neću. Znači, djeca neće prolaziti kroz skele, a odrasli će ih zaobilaziti. Konkretno, i zato apeliram još jednom da se razmisli jesu li te skele baš najbolje rješenje. Konkretno moje pitanje je, tko će biti odgovoran ako se nekome nešto dogodi ispod tih skela? Hoće li biti odgovoran grad ili će biti odgovoran onaj tko nam je te skele prodao, to jest postavio? I možemo li znati uopće otkud te skele dolaze? I molim vas da ne prebacujemo to pitanje na nacionalni stožer, jer ovo je vaš grad i moj grad i mi ćemo tu hodati, a ne ekipa iz nacionalnog stožera. Evo, hvala Žinu. Evo, recite samo kome postavljate prvo pitanje, a kome drugi? Gradonačelnici ovdje, a onda ako treba vi recite. Evo, izvolite gospođo gradonačelnice. A na prvo pitanje ravnateljica Bilić. Pa gledajte, mi ćemo kroz 15 dana točno znati vezano za dobavu ovih materijala, ali koliko nam je rečeno, glavni projekat bi trebao biti gotov kroz 15 dana i nakon toga drugi upisni krug, znači roditelji čiji oba dvoje, znači djeca, čiji oba dvoje roditelji rade, 29. će ući u naše sve objekte. Nama još jedan objekat je u rekonstrukciji, završni radovi su u tijeku i 29. očekujemo da svu djecu koja su sad trenutno u Češkom selu vratimo u njihov objekat. To je u ulicu Milana Ivane Brlić Mažuranić. A ovaj ostatak, to su djeca čiji roditelj bar jedan ne radi, ali to nije zato razlog da on ne može kod nas stupiti i da mi ne možemo njega prihvatiti. Ali nemamo smještajne kapacitete dok ne napravimo ovu dogradnju. Ovu dogradnju smatramo da ćemo u studenom riješiti. Znači, u studenom ove godine planiramo svu ostatak ovih roditelji koji su potakli da ih upišemo u naše objekte. Evo, zahvaljujem ravnateljici. Jeste li zadovoljni odgovorom na prvo? Jesam, hvala, zadovoljan sam. Ako sam shvatio, u studenom ove godine svi će doći u vrtić. Hvala. Pa da, jasno. Rekli ste svatko, to je malo. Izvolite, gospođo gradonačelnice, odgovor na drugo pitanje. Da. Evo, gospodine Groza, meni je žao, evo, ja ću sad morat opet ponoviti, ali već sam rekla nešto u vezi tih koridora.
Dakle, to nije moja odluka da se ide sa skelama, to je odluka stručnjaka za to područje, ali kao što sam već rekla, nisam čula da ste, jeste govorili zaista u kampanji o koridorima, najglasniji ste bili u tom smislu i ne znam, za druge stvari za koje ste, za ovo se sjećam da ste zaista zagovarali, ali niste predložili, dakle, alternativno rješenje osim skela. Dakle, evo, predložite nekakav konstruktivniji prijedlog što učiniti uz objekte koje, evo, nažalost, zbog neishodovanja suglasnosti vlasnika objekta u ovom trenutku ne možemo ukloniti. Dakle, u skladu s postojećim pozitivnim propisima Republike Hrvatske. Evo, ja bih zamolila, evo, gospodina Ljubičića, koji je malo više oko toga angažiran, ako može isto dati nekakav svoj svoje mišljenje. Hvala. Evo, izvolite, gospodine Ljubičić. Evo, ja vas lijepo sve pozdravljam, da ne nabrajam redom. Što se mene tiče, ja sam da se te skele postave i da se, kad se ukloni objekat, da se skele ili premještaju ili uklanjaju. Jer vi svi tražite od nas neko rješenje. Znači, svi traže neko rješenje. Ja ne mogu na silu srušiti tuđu kuću. Ja da mogu to potpisati, ja bi potpisao, ja bi uklonio. Znači, jedino rješenje koje mi trenutno imamo kao grad Petrinja je postavljanje tih skela, koje će donekle osigurati prolazak djece i građana grada Petrinje, gdje će izrazito biti naznačeno kojim koridorom da se kreću. Naravno da ni vi, ni ja, ne možemo natjerati djecu da ulaze, ali morat ćemo ih natjerati. Mi moramo naći alternativu. Mi svi znamo grad Petrinju i svi znamo ako ćemo ići nekim putevima da ćemo doći do škole sigurno. Kad riješimo skelu na Radićevom trgu, sa skelom zaštitimo, znači cestu, nadzorovu zaštitimo prema trgu. Znači, mi znamo da djeca sva mogu kroz arhu komunicirati do škole, bez ikakvih ugroza. Ugroza, ako bude potres opet 6,2, neće nas spasiti skele. Moramo javno to reći ljudima. Znači, ako bude potres 7, pola grada će se srušiti. Znači, ove skele će biti samo za zaštitu da s tog objekta koji je vlasnik, po meni bi ga vlasnik trebao sanirati, na neki način naći zakonski model, samo da s tog objekta ne padne crijep nekome na glavu. Te skele nisu za potres, ljudi. Shvatite. Mi ne znamo, sad može biti potres, sve nas zatrpati ovdje. Mislim, ja sam malo pukao, ja se ispričao malo na ovakvom govoru, ali jednostavno, ljudi, tražite nešto, mi tražimo rješenja. Evo, nek meni neko kaže rješenja, ako možemo napraviti vijadukt, mi ćemo napraviti vijadukt. Nemojte se ljutiti, ali evo, recite mi rješenje, svi smo tu sad zajedno. Ja smatram da vi svi zajedno trebate staviti glave u hrpe za ovaj grad. Ja za ovaj grad 8 mjeseci riskiram svoju obitelj, svoj život. I glupo mi je da se tu prepucavate, ajmo naći rješenje za našu djecu, to su naša djeca. Evo, zahvaljujem na pojašnjenju. Gradonačelnice, izvolite. Evo, dužna sam još dio odgovora, dakle, da ne bude nekakvih raspravljanja oko tih skela. Dakle, grad Petrinja nema apsolutno nikakve veze s financiranjem skela koje se postavljaju kao zaštita od objekata koji predstavljaju ugrozu. Samo i isključivo je u tom smislu nadležan stožer, nacionalni stožer, i isti će to sve isfinancirati. Dakle, kontaktirali su mobiliziranu tvrtku, kontaktirali su Udruženje obrtnika Sisačko-moslavačke županije i ne znam sad po kojim kriterijima, ne ulazim, nisam tu kompetentna. Postigli su dogovor s njima da oni, dakle, naši ovdje lokalni obrtnici izvedu postavljanje tih skela. Zahvaljujem gradonačelnici. Ja samo informacije. Znači, danas u razgovoru s tim obrtnicama, ti ljudi stvarno nisu tu došli da peru novce. Znači, ljudi su rekli, mi ćemo postaviti skele. Da li država, da li grad može otkupiti te skele, i kad nama te skele više ne trebaju, oni će ih otkupiti ponovo nazad. Evo, to vam je danas informacija direktno s čovjekom koji skele postavlja. Problem je materijal, problem je fosne. Ne možete fosne naći u Republici Hrvatskoj, kupiti fosne. Ljudi se bore, ne mogu u Srbiji naći te fosne kontrole, ne mogu u Sloveniji, ne mogu nigdje na tržištu. Problem je taj građevinski materijal. Ali evo, ljudi su rekli, ima 5 modela
da li država, da li grad, ja sam gospodina Hanžeka danas zvao, nije mi se javio, sutra ću se čuti s njim, znači model ćemo neki naći. Znači neće to biti trošenje državnog ili gradskog novca. Pogotovo neće biti gradskog. Evo, zahvaljujem gospodin Ljubić. Gospodin Groza, jeste zadovoljni sa odgovorom? Naravno da nisam. Znači, postavio sam vam pitanje tko je odgovoran, to je broj jedan. Jesam dobio odgovor, nisam. Druga stvar, ja ne kažem da nas te skele trebaju zaštititi od potresa 6,2. Ne može nas zaštititi ništa, ali od nekakvog lagunog podrhtavanja kojih je bilo nekoliko tisuća od prosinca do sada, hoće li nas te skele zaštititi ako neko bude ispod? Evo, to sam pitao. Hoće li? Dalje, ovo sve što ste vi rekli, ja se apsolutno slažem. Znam kakva je situacija na tržištu građevinskih materijala. I upravo zato mi ćemo potrošiti toliko vremena, truda, resursa na nešto što neće imati svoju svrhu. Tako je, slažem se i s tim. E, i sad da ne ispadne, ja nisam stvarno od onih tipova koji samo nešto kritiziraju. Znači, što je prijedlog? Gospodine Groza, moram vas prekinuti, imate pravo prijedlog jednu minutu. Prijedlog je da te resurse, te novce, te ljude koje će potrošiti na postavljanje skela koje ćemo mi kasnije izbjegavati, utrošimo na te prometne koridore koje vi kažete. Nama sad nedostaje stvarno samo mali dio Turkulinove ulice da bismo mogli kroz onaj prolaz, kroz Lonju, doći na Trg učitelja i u drugu osnovu. Ajmo se pozabaviti tim konkretnim pitanjima ili tri kuće u Nazoru. Ovo sve se slaže, jasno? Gospodine Groza, mi se ne bavimo malo s tim, mi zaista cijelo vrijeme radimo na iznalaženju problema, 24 sata dnevno, vikendima, blagdanima, neprestano se iznalaze rješenja za more, milijun problema. Evo, vjerujte da nije to samo malo problema. To, evo, neki ljudi su non stop u pogonu i vikendima i non stop, evo, 24 sata na raspolaganju i meni i kolegama i svima ostalima. Pomalo se uklanjaju objekti, kako se objekti budu uklanjali, tako ćemo micat skele. Nema trećeg. Evo, zahvaljujem na odgovoru i molim vijećnike da poštuju u buduće, znači jednu minutu imaju za obrazložiti razloge svojeg nezadovoljstva ako nisu zadovoljni odgovorom. Sljedeće pitanje se prijavio gospodin Danko Vujić. Izvolite, gospodin Vujić. Poštovani predsjedniče, gradonačelnice sa zamjenikom, poštovani gradski vijećnici i svi gosti, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, iskoristio bih ovu priliku, prije nego što postavim pitanje, da se zahvalim gospodinu Ljubičiću koliko srca radi svoj posao i sve i koliko truda ulaže da pokuša pronaći rješenja. Naravno da sve to ostavlja i tragove i kako na nama, tako i na njemu. Moje prvo pitanje bi bilo vezano uz odvoz smeća, možda izgleda ovako smiješno, ali uz ove sve neprilike koje su nam se desile, ponekad i taj odvoz smeća, znači, čini nam dosta neprilika, jer stvarno obitelji sa troje, četvero, petero i više odvoz smeća svaka dva tjedna stvarno stvara velike probleme. Malo koliko sam istraživao, mislim da postoje uvjeti da se to vozi sa, znači, barem jedanput tjedno, a i trebamo težiti da se možda i češće, ali bili bi zadovoljni sa jedanput tjedno. Pa evo, pitanje je prvo, znači, da li se u skoroj budućnosti očekuje da odvoz smeća ide barem jedanput tjedno. A drugo pitanje je vezano u sport, pošto sam ja u sportu i stvarno dajem sebe na 24 sata na dan za rukomet i u ovoj situaciji za sve ostale sportske klubove situacija nije bajna, to je svima mora biti jasno. Pronalazimo načina i treniramo, pokušavamo se natjecati sve. E sad je moje pitanje, da li će biti omogućena, znači, financijska sredstva da bi klubovi opstali, jer po ovim mojim informacijama, znači, barem 4 puta manje je ponuđeno na mjesečnoj bazi novaca
od onoga što bi bilo za golo postojanje klubova, pa to mislim članove, kotizacije, registracije članova i nažalost prevozi na treninge i iznajmljivanje dvorana. Može se nekom činiti da je to sad najmanje važno, ja se baš ne slažem, jer jedanput ćemo obnoviti zidove, krovove i sve od ovoga, ali ovo što se dešava djeci, ovdje mislim da djecu, ne na seniore i ostale rekreativce, ostavlja psihofizičke posljedice strašnih razmjera, od nekoordinacije do toga da se naravno uz način života sve više bave kompjuterima i sve, i sport im je uz nekakve kulturne djelatnosti, znači jedini izlaz van i druženja. Desila nam se pandemija koja je ostavila traga, sad nakon potresa, ako se desi da ne budemo imali sredstava i sve za natjecanje, mislim da će posljedice biti daleko sežne. Evo, pa, znači, molim vas, pitanje, prijedloga je, otvoren sam za sve, da li će biti omogućeno sportskim klubovima da se natječu u sljedećoj sezoni. Hvala lijepo. Gospodine Vujić, samo molim vas recite kome postavljate prvo pitanje, a kome drugo pitanje. Prvo pitanje, ako ima predstavnik komunalca, ali ja nisam upoznat osobno, a drugo pitanje, znači pročelnici društvenih djelatnosti ili gradonačelnici, ko već može odgovoriti. Evo, zahvaljujem gospodinu Vujiću. Evo, na prvo pitanje će odgovoriti gospođa Lamza iz komunalca. Izvolite, gospođo. Lijep pozdrav svima, moje poštovanje, evo da ne nabrajam pojedinačno, već smo svi nabrali, sve vas srdečno pozdravljam. Ja sam nova direktorica komunalca od prošlog tjedna. Razlog zašto smo uveli odvoz zelene kante, svaki takozvane zelene kante, odnosno miješanog komunalnog otpada svaki drugi tjedan, je zapravo da na neki način potaknemo razvrstavanje i zapravo svi krenemo u onom istom cilju, a to je smanjenje količine miješanog komunalnog otpada. Od prvog dana od kad smo uveli, odnosno ukinuli odvoz miješanog komunalnog otpada svaki tjedan, istovremeno s tim smo uveli i odvoz bio otpada koji se odvozi svaki tjedan, takozvane naše smeđe kante. Isto tako, velik broj građana prije novog rasporeda je zapravo tražio da se žuta kanta, odnosno ambalažni otpad, odvozi češće. To smo, dakle, i na zahtjev građana uveli. Sad su se pojavili nekakvi zahtjevi, s obzirom da u ljetnim periodima zapravo ta nekakav miješani komunalni otpad stvara dosta veliki problem i smrad. Evo, ove godine je bio potres, pa zapravo nismo imali vremena ni razmišljati o tome, ali evo, za sljedeću godinu ćemo razmotriti taj prijedlog. Moramo biti svjesni da uvođenje još jednog odvoza zapravo stvara i dodatni trošak. Sad trenutačno imamo po lokacijama gdje se odvozi bio otpad dva odvoza dnevno. Dakle, ide kamion koji odvozi bio otpad i onda naizmjence, znači miješani ambalažni papir i miješani. Pa evo, za sljedeću godinu možemo razmotriti taj prijedlog i vidjeti kako ćemo reagirati. Možda čak nekako javno savjetovanje, tribine su u planu, pa evo, nadam se zaista da ćemo imati vremena sve organizirati, provesti, da vidimo i što građani misle o tome. Hvala. Evo, zahvaljujem gospođi Lamzi, direktorici iz komunalca. Za drugo pitanje. Evo, na drugo pitanje odgovorit će gradonačelnica. Naš grad, bogat udrugama, što kulturnim, što sportskim, zaista se može podići brojnim udrugama. Međutim, evo, znam da ste svi svjesni financijskog stanja i da ste svjesni da jednostavno je nemoguće održati financiranje bilo sportskih udruga, bilo kulturnih iz prethodne financijske godine. Zatekli smo jako, jako velik minus, velika zaduženja, ja se obraćam neprestano državi za pomoć. Ukoliko ne dobijemo nekakvu direktnu financijsku injekciju u nekakvom, ne znam kakvom smislu, ono krajnje što će nam se omogućiti je
zajam beskamatni i na taj način ćemo pokušati barem donekle na neki način održati ovaj grad živim, jer svjesno sam, znam koliko udruge, koliko održavanje treninga, zdravog života, a isto tako s druge strane kulturnih udruga, koliko znači za zdravlje djece pa i odraslih osoba. Evo, nažalost, i sama dvorana, jedna jedina koju smo imali, nije u funkciji. Nadam se da će barem ovaj balon na rukometnom igralištu o kojem smo razgovarali, evo, drago mi je da me zovete, da postavljate pitanja i između sjednica, gospodine Vujić, da surađujemo. Drago mi je, cijelo vrijeme zapravo i pozivam na to i s vašom kolegicom, gospođom Sigur, isto po drugim pitanjima. Očekujem i od drugih isto da postavljate pitanja, slobodno tražite. Kažu ko najviše dosađuje, taj najviše dobije, ali ovo zaista, šalim se sad malo, jer zaista sad su okolnosti takve da zaista, evo, što se tiče naših obveza, vjerujte mi, pitanje je trenutka kad će nas neko od vjerovnika blokirati. Mi molimo, prosimo, evo, zovu ljudi i mene i pročelnike svakodnevno, molimo, prosimo za razumijevanje, da se strpe još malo. Sad se i proračun počeo puniti, znate i sami da zapravo 6 mjeseci nije bilo nikakvog priljeva u gradski proračun, da je zapravo za građane Petrinje zbog okolnosti sve bilo, ajmo to tako reći, besplatno. Porez i prirez se ne plaća do kraja godine. Po tom pitanju smatram, moj će prijedlog biti isto da idemo na izmjenu odluke. Evo, kažem, potrudit ćemo se zaista da barem minimalno raspodijelimo sredstva udrugama da prežive ovu godinu. Evo, zahvaljujem gradonačelnici na odgovoru. Gospodine Vujić, evo, izađite za govornicu pa recite da li ste zadovoljni odgovorom. Zadovoljan sam djelomično. Dobio sam odgovore, ali ne onakve kakve sam se nadao. Volio bih točno znati, znači, da li će se preći na jedan put odvoz i sve. Priče o tome da razvrstavanjem otpadom se dolazi, da je predviđeno da se 2 puta tjedno, to nije istina, jer u drugim gradovima gdje se to već godinama radi, uz manju cijenu vozi se čak i 2 puta dnevno. Što se tiče sporta i ovo, evo, još jedanput molim i sve vijećnike i sve pročelnike da svako ko ima negdje i može i donacije i bilo šta, znači, za sport da pokuša napraviti, a ovim iskoristit ću priliku i prozvati i Petrinjski sportski savez da se uključi, jer smatram da apsolutno nije pridonio ovom svemu što se desilo nakon, da bi sportski klubovi preživjeli i ne pomiče se s mrtve točke. Evo, zahvaljujem vijećniku Danku Vujiću. Evo, moram ovim putem vas obavijestiti da je isteklo vrijeme aktualnog sata, ali mislim, evo, da je dobro da produžimo, obzirom da i nema još puno prijavljenih, pa da ipak razjasnimo šta ko ima pitati i nejasnoće. Evo, sljedeći se prijavio gospodin Pejo Trgovićević, pa izvolite, gospodine. Evo, oprostite, evo, gradonačelnica, možete, evo, i poslije objasniti u vezi sportskog saveza. Ma, bolje ne. Hvala lijepa, gospodine predsjedniče. Evo, ja ću vrlo kratko, a može biti da samo 5 vijećnika ili 6 može postaviti pitanja. Ako, predsjedniče, dopustite da se vodi rasprava kada je se odgovara na ili postavlja pitanje na aktualnom satu. Naime, postavljam pitanje gospođi gradonačelnici, a ona neka ovlasti nekog drugog ako ona ne može ili ne zna odgovor na to pitanje. Pitanje je vezano uz nastavak izgradnje vodno-komunalne infrastrukture, odnosno aglomeracije grada Petrinje. Po našim skromnim saznanjima, da je sa izvođačem radova raskinut natječaj. Dakle, mene zanima ugovor. Dakle, ugovor je raskinut sa izvođačima radova. Da li je raspisan novi natječaj? Da li je izabran neki novi izvođač radova? I otprilike koliko će to trajati?
Dakle, iz Hrvatskih voda imamo obećanja da aglomeracija Petrinje ide svojim tijekom bez obzira na pandemiju, bez obzira na katastrofalni potres koji je pogodio naš grad. Dakle, ako smo čuli od zamjenika generalnog direktora na svečanoj sjednici da će u roku od 3 godine biti aglomeracija i završena, mislim da ovakvim opet tempom nećemo možda potpisati ko zna koji aneks ugovora, ako ne 10. 15. ali ne, mislim ovo sad ja onako govorim čisto iz svog neznanja. I držim da to u ovom trenutku je vrlo važno pitanje za naše građane i naš grad. Temeljem toga postavljam odmah i drugo pitanje vezano uz ovo je, a to je izgradnja pročistača otpadnih voda. Znam da je bilo problema, izvođač radova, raspisivanje natječaja, pa raspisivanje novih natječaja. Imam nekakvu informaciju da preko 200 dana kasni dobivanje građevinskih dozvola, pristupnih cesta ili čega sve ne, i da još ti radovi nisu se zahuktali, nisu u tijeku. Šta će nam cijevi za odvodnju ako nemamo pročistača? Nešto neštima. Pa vas molim odgovore na ova pitanja koja ne zanimaju samo mene osobno, nego vjerujem sve naše građane našeg grada Petrinje. Hvala. Evo, zahvaljujem vijećniku Petru Glovčeviću, evo odgovorit će direktor vodovoda gospodin Čanić. Poštovani predsjedniče, vijećnici, što se tiče aglomeracije, točno je 30.6. je raskinut ugovor sa nositeljem konzorcija Kolektor Kolingom, koji je, pa to je prošlo tamo 5 godina punih izvodio radove, s kojima niko ne može biti zadovoljan. Nakon potresa u stvari jedino rješenje koje smo svi zajedno vidjeli je u stvari ići na raskid tog ugovora sa ciljem da bi u stvari nastavili i završili aglomeraciju sa drugim izvođačem. Paralelno sa pripremom tog raskida već od početka godine, negdje 2., 3. mjeseca se pripremala u stvari nastavak te priče zajedno sa Hrvatskim vodama i sa ministarstvima. U 3. mjesecu su već od Ministarstva regionalnog razvoja i gospodarstva i održivog razvoja dane upute da u stvari možemo dobiti dodatno financiranje za nastavak aglomeracije i trenutna situacija je da smo mi dobili naputke i pokrenuli otvorene postupke javne nabave, obavili i to u nekoliko faza, znači da idemo prvo sa hitnim sanacijama, odnosno snimanjem postojećeg stanja. Nakon potresa ne znamo u stvari u kakvom stanju se nalaze i ono što je do sad izvedeno i po pitanju vodoopskrbe i odvodnje. Znači da idu snimanja tih svih radova i idu paralelno sa tim i hitne sanacije na onome što je snimljeno. Krajnji cilj je da u stvari se sustav, novo izgrađeni sustav koji mi imamo trenutno, a postojeći sustav koji je stariji po 100 godina, gdje mi stvarno imamo toliko problema i velikih puknuća da više to ne možemo pohvatati, naročito je nakon potresa bio je u problemu i prije, da taj novi cjevovod stavimo što prije u funkciju. Znači, postupci su pokrenuti, e-savjetovanje obavljeno, trenutno, evo baš danas se je predano na ex-ante kontrolu u PT2 i onda ide u SAF-u, odnosno ministarstva, kompletna dokumentacija o nabavi za 3 postupka koja sam vam rekao, otvoreni postupci javne nabave. Mi smo svojevremeno mislili da bi to moglo ići pregovaračkim postupcima, međutim ne zbog EU pravila, ipak se ide na ovaj način i mislim da sad procedura 9. mjesec ex ante kontrole, onda naknadno do objave negdje 10. mjesec, da bi mi kao u 11. mjesecu mogli ići u izbor javnu nabavu, odnosno izbor izvođača novoga za te radove. Ako to u proljeće i
ljeto budu obavljene sanacije i pojedine dionice puštane u vodoopskrbu, mislim da to može biti zadovoljavajuće. Znači, u svakom slučaju ovaj projekt aglomeracije na ovaj način ide dalje, iće svom završetku. Uz to, ministarstvo je odobrilo dodatno financiranje, 105 milijuna kuna dodatnih je odobreno. Znači, sad će ukupan projekt aglomeracije Petrinja biti ovaj 450 milijuna kuna odobrenih prihvatljivih sredstava za cijeli projekt, gdje je i UPOV. Što se tiče UPOV-a, građevinska dozvola je ishođena za sam objekt uređaja, a još nije, i tu se dosta kasni, znači to se nalazi u ministarstvu za građevinsku dozvolu pristupne ceste. To je to, a mi upravo imamo već nekoliko, smo imali i sastanaka, imat ćemo i sljedeći tjedan i sa tim konzorcijem za te radove, naravno i nakon potresa, s obzirom da se to nalazi područje u skupu, trebaju provesti neke dodatne geoistražne radove i vidjeti oko pomjeranja tla, oko kvalitete tla uz kupu za te radove, pa ćemo vidjeti dalje oko samog upova. Ali ja sam siguran da će mreža biti izgrađena prije uređaja. Evo, zahvaljujem gospodinu Čaviću na odgovoru. Evo, gospodine Trgovčić, izvolite reći, jeste zadovoljni odgovor. Vrlo kratko. Nadao sam se takvom odgovoru, dakle nema se tu šta posebno dodati, jedino ne može biti niko zadovoljan sa ovakvim odgovorom, realno gledajući. Gospodine predsjedniče, evo sad, ja sam zadnji gotov, evo nema više. Svaka pohvala. Ne, niste zadnji. Ima još. Niste zadnji, evo i reću vam da prihvaćam kritiku za trajanje rasprave, ali u budući možemo biti točni. Htio sam vas pohvaliti za odabir prostora, za održavanje sjednice, baš se ugodno ovdje osjećam kao da čitam poslanicu Korinčanima. Evo, hvala. Znači, aktualni sat prate i svi građani, zato je bitno da dobiju pravobitnu i točnu informaciju. Mislim da sad za 15-20 sekundi, ali inače do predsjednik prati vrijeme, tako da mislim da nije bitno, evo tako i tako smo produžili aktualni sat. Sljedeće pitanje, gospodin Tihomir Bunjan, izvolite. Poštovani predsjedniče, pozdrav svima. Ja se ovdje osjećam ugodno, gospodine P. Ovo je Narodni dom Stjepan Radić. I znate ko je bio Stjepan Radić, tako da ne treba o tome pričati. Mogli ste pogledati izložbu, mislim da je još gore. Pitanje jedno. Čuli smo, gospođa Sigur je lijepo pokrenula priče o kudovima i projektima. Nas zanima, ako je država preuzela brigu o obnovi i zbrinjavanju stanovništva, kad ta društva, kudovi, sportske udruge mogu očekivati da se krene u sanaciju njihovih prostora, jer je grad dužan i mjesnim odborima i svima osigurati mjesto za njihovo djelovanje? To je jedno pitanje. Drugo pitanje, izvođači radova koji su radili na onim famoznim prvim sanacijama, konkretno dimnjak. Ima jako puno slučajeva gdje su došli, skinuli i to tako stoji. Vrijeme je ovako kako je, znači mi nemamo više prave jeseni, odmah poslije ljeta dolazi zima. Šta će biti sa tim obiteljima? Ja sam pisao dopis u ime mjesnog odbora. Šta će biti s tim obiteljima koji nemaju mogućnost grijanja, a kuće su im, recimo, zelene naljepnice, mada te naljepnice ništa ne bi trebale značiti ljudima, svi Petrinjci su isti i svi smo istim problemima i nevoljama. Mene samo zanima kad će ići nastavak tog dijela, bar te priče nužne, da se po mjesnim odborima riješe ljudi koji mogu biti u svojim kućama, a ne mogu se grijati zbog, evo, jedne nesitnice. 5-6-7 tisuća kuna je jako veliki izdatak za obitelj koja si sama obnavlja dom, a takvih je jako puno Petrinjaca. Evo, hvala. Znači, evo, pitam gradonačelnicu jedno i drugo. Hvala. Evo, zahvaljujem vijećniku Unjanu na pitanju. Gospođo gradonačelnice, izvolite za odgovor.
Zahvaljujem na pitanjima, da zaista evo jako puno upita dobivamo o izgradnji, odnosno nastavku izgradnje društvenih domova. Nažalost, gradonačelnik je malo pobrkao prioritete prije izbora, to jest tijekom kampanje, pa je valjda mislio da su društveni domovi prioritet nad kućama, nad domovima ljudi, tako da su novci potrošeni za uklanjanje društvenih domova i za početak izgradnje. I zaista ne znam sad šta bi vam drugo odgovorila nego da su i dalje stojim kod toga da su kuće i povratak ljudi u njihove kuće prioritet nad svim ostalim objektima. Ukoliko se nađu sredstva iz donacija, ukoliko ih pronađete, možete slobodno pokrenuti, kao što sam i ja za mnoge pokrenula i ima i drugih ljudi koji su pokrenuli, evo za sport, slobodno pokrenite akciju za skupljanje donacija za izgradnju društvenih domova. U suprotnom ćemo morati malo pričekati jer grad zaista sumnjam da će u skoroj budućnosti biti u mogućnosti financirati izgradnju društvenih domova, iako ćemo nastojati osigurati određene lokacije mjesta za održavanje sastanaka mjesnih odbora. Zahvaljujem na odgovor, gospođo gradonačelnice. Još imate pitanje u vezi dimnjaka? Da, evo, povezano jedno s drugim, dakle, bivši gradonačelnik je sklopio ugovore sa određenim izvođačima radova i krenuli su zaista u sanaciju tih dimnjaka i smatram da je to zaista na neki način i dobro odrađeno, imali su svoj nadzor, neki bolje, neki kvalitetnije, neki manje kvalitetno, ali nažalost i ta su sredstva potrošena i ti su radovi zaustavljeni. Mi smo sve zahtjeve za sanaciju dimnjaka da ne ostanu, dakle, u nekakvom međuprostoru između grada i države prenijeli, prebacili na središnji državni ured i ti zahtjevi će se, dakle, uzeti u razmatranje, pri čemu naglašavam da, napominjem stalno na nacionalnom stožeru, da bi nam te takozvane zelene kuće, odnosno gdje su problem samo dimnjaci, ja mislim da ima najviše takvih kuća na području grada Petrinje, a brzo se mogu sanirati da bi trebali biti prioritet u sanaciji, odnosno obnovi. Evo, zahvaljujem gradonačelnici, evo gospodine... Hvala na odgovoru, dijelom što sam zadovoljan. Nisam zadovoljan u onom dijelu jer su ti elaborati plaćeni. Znači, neko je nekom nešto platio. S našim novcima, to su novci našeg grada. Znači, neko je nešto platio i smatram da bi bilo u redu da se traži ili povrat ili da to se odradi za posao za koji je ili sklopljeni neki ugovori ili napravljeni elaborati. Da li će te elaborate koristiti država ili će ostati kod izvođača, to mi ne znamo. Mislim, bar mi građani koje to zanima, ne znam. Evo, dijelom mi sam zadovoljan, hvala na odgovor. Evo, gradonačelnik se želi pojasniti, još izvolite. Da, evo, samo što se tiče tih elaborata koje spominjete, da, ostalo je, evo, prema mojim informacijama, ostalo je 30-ak ili više elaborata za sanacije dimnjaka, a budući da smo prebacili zahtjeve Središnjem državnom uredu, rekli smo im, prenijeli smo informaciju da imamo te elaborate, da su im na raspolaganju ukoliko se s njihove strane bude pristupilo sanaciji dimnjaka. Evo, zahvaljujem gradonačelnici na odgovoru. Sljedeće pitanje, gospođa Vesna Brebrić, izvolite. Evo, poštovana gradonačelnice, poštovani zamjeniče gradonačelnika, gradonačelnice, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, poštovani zamjeniče, ja sam evo u situaciji, morat ću povući svoje pitanje jer su ga postavili gospodin Krovinović, a produbio gospodin Groza vezano za izgradnju modularnog upravo ovog vrtića o čemu smo razgovarali. Htjela bih samo napomenuti da je upravo problem se javio, evo koliko smo shvatili da će, obzirom da su dva objekta bila oštećena, da će se ti problemi obnove riješiti, vjerojatno krajem
rujna. Upravo ovaj problem, a što zahtjeva dogradnju tog modularnog vrtića, to je zapravo dugogodišnji problem vrtića, jer je vječito neupisane djece. A što se dogodilo? Pedagoški standard je izglasan 1.1.2014. godine. Konačno se počeo poštivati. Evo, upravo zato se ovo je pojavilo. Hvala lijepa. Evo, pošto gospođa Brević nema odustala od pitanja, da sljedeće pitanje, vijećnik Franko Mlinović, izvolite. Lijep pozdrav svima. Ja imam samo dva pitanja kratka za gradonačelnicu. Prvo je, u kojoj fazi su najavljivane revizije i transparentnost proračuna? I drugo je, zbog čega je tržnica i dalje zatvorena i koji su planovi s tim? Eto, kratko. Evo, zahvaljujem vijećniku Komlinoviću. Gospođo gradonačelnice, izvolite. Nisam, revizija je prvo pitanje, ali? Da, evo, zahvaljujem. Evo, mi smo u komunikaciji sa jednom tvrtkom za reviziju poslovanja i grada i gradskih društava. Dobili smo na neki način poprilično povoljnu ponudu, jer je još, dakle, u međuvremenu se ta ista tvrtka ponudila da će na neki način djelomično donirati svoju reviziju. U ovom trenutku je u tijeku, čekamo njihovu ponudu za izvršenje te revizije. Malo je bio problem, jer je njima drugčija fiskalna godina i bili su im godišnji, tako da evo u ovom trenutku, dakle, čekamo njihovu ponudu i idemo u to definitivno onako kako smo obećali. I mene isto zanimaju određene radnje, možemo izabrati i određene ugovore u tom postupku koje želimo da se detaljnije analiziraju, koje tvrtke iz gradske, dakle, ugovore ili iz gradske uprave ili iz ostalih ustanova, trgovačkih društava iz kojih odredimo gradska tržnica. Evo, ja ću zamoliti pročelnicu za komunalne djelatnosti da kaže nešto više o tome. A ja ću samo reći da, evo, ako se pitate što je sa gradskim trgom, zašto se uređuje, dakle, budući da tržnica ide u rekonstrukciju, evo, dogovorili smo da se onda izmjesti tržnica na gradski trg, da malo i tamo vratimo živost. A naravno, računajući da ćemo napraviti koridor i na neki način ukloniti opasnosti. A isto tako planiramo i šator, kroskov šator sa pigika, koji će nam biti doniran ili privremeno ili trajno. Nadam se da neće zapravo biti potrebe za trajno. Dakle, privremeno ćemo ga prebaciti isto na trg, tako da imamo prostor umjesto, ne znam, tipa dvorane za održavanje izložbi, koncerata i sajmova i ostalih stvari kad dođu zimski mjeseci, da bude da imamo natkriven prostor, odnosno dvoranu. Evo, gospođa Gavrin, molim vas samo još malo detaljnije oko tržnica. Evo, izvolite, gospođo pročelnice. Hvala. Poštovani, gradska tržnica je jedan od projekata koji se nalazi unutar intervencijskog plana. Vrijednost tog projekta je 7 milijuna kuna. Prvotno, kod prijave samog projekta, vrijednost koju dobivamo iz Europske unije je bila 49%, 51% bi išlo iz gradskog proračuna. S obzirom na nekakve izmjene intervencijskog plana koje su sada napravljene, otvorila se mogućnost da to sufinanciranje bude 85% i iz tog razloga smo morali povući svoju prijavu, znači, za sredstva Europske unije. I sad prvom prilikom, znači, prijava ide ponovo. Međutim, sama provedba projekta ide konstantno, provedena je javna nabava, izabran je izvoditelj radova, međutim, uvedeni su u posao 30.4., ali zbog potresa pojavile su se sumnje u samostabilnost nekih od stupova koje drže vanjski dio
tržnice, u sanaciju ide samo vanjski dio tržnice, jer cijeli projekt vrijedi oko 17 miliona kuna, ali kažem, zbog sredstava koja su nam dana na raspolaganje, ide samo sa prvom fazom koja je unutar građevinske dozvole, a imamo 5 faza i nadamo se da ćemo i ovih 5 faza odraditi, ali iz nekih drugih financijskih izvora, jer iz IPA, kažem, imamo na raspolaganju samo tih 7 miliona kuna za provedbu cijelog projekta. Sada je u fazi ugovaranje istražnih radova kako bi se utvrdilo u kojoj mjeri su oštećeni stupovi i da li oni narušavaju samu stabilnost cijele tržnice. Ono što smo prvo dobili od projektanta kod prvog pregleda da je ona sigurna za korištenje, tako da nije upitno njeno sadašnje korištenje, međutim moramo napraviti ispitivanja s obzirom na izmjenu koju ćemo raditi, znači izmjenu pokrova koji je znatno teži od ovoga, da li su ovi stupovi sadašnji koji jesu i koji su, kažem, oštećeni, ali ne na način da se ne mogu koristiti prema sadašnjem stanju, već da prema, s obzirom na novo opterećenje koje ide prema građevinskoj dozvoli, nakon tog ispitivanja ide se, znači, u eventualnu sanaciju, zavisi šta će samo ispitni postupak pokazati ili samo nastavak gradnje. Hvala. Evo, zahvaljujem pročelnici i gradonačelnici na odgovoru. Da li ste zadovoljni odgovorom? Evo, da ne okolišam, zadovoljan sam odgovorom, tako da evo da možemo nastaviti sa sjednicom. Evo, ovime smo iscrpili sva pitanja i ovim zaključujem aktuelni sat i određujem stanku 10 minuta.